U klasičnoj gimnaziji Fra Marijan Lanosović u Slavonskom Brodu itekako ima razloga za sreću. Košarkašice njihove škole vratile su se s brončanom medaljom državnog natjecanja. No za sve što postižu ističu važna je priprema. Previše sam ponosna i stvarno su sve dali sve od sebe i na klupi svi su podržavali cure koje igraju i svi na terenu su dali svoj maksimum i bili smo svi jako sretni jer smo pretprošle godine i prošle bili četvrti i za nas ovo baš puno znači. Stvarno velik uspjeh i jako smo sretni budući da smo prošle godine bili četvrti i pretprošle godine također ekipa bila četvrta. I to uspjeh za koji oduševljenje Ivona ne skriva ni kao kapetanica. A i sama škola dijeli njihovu radost ovakvog postignuća. Pa evo, za školu je iznimna čast da su postigle evo, treće mjesto na državnom natjecanju i svakako evo, potičemo mlade da se bave sportom. Evo, osobito bi volili da naš grad u kojem živimo, u kojem jesmo, evo, da budu jednako tako potpora mladim snagama u sportu, a osobito evo, u ovoj košarci u kojoj smo već godinama prisutni na državnim natjecanjima, ali ova je godina nekako malo uspješnija pa smo ipak uspjeli osvojiti treće mjesto. Potporu imaju i sa strane muških kolega u košarci. Definitivno da su promovirale školu na ne samo županijskoj, regionalnoj, nego i na nacionalnoj razini. Promovirale su tu žensku košarku koja je, nažalost, rekao bi u sjeni hrvatske košarke u cijeloj Hrvatskoj. I ovoga, definitivno da je to jedan veliki uspjeh za našu školu koja je ovako i broj mučenika jako mala. I ovoga, što se tiče sportskih rezultata, to je možda ove godine najbolji rezultat. Također evo, pozivamo ove mlade osmoškolce koji namjeravaju upisati srednju školu. Mogu upisati evo, našu školu koja im nudi mogućnost da se bave i evo, sportom, košarkom, pa evo tu imaju mogućnost da se i ostvare kod nas. A mi smo kao škola uvijek potpora svim tim učenicima. Evo, hvala lijepo. Ono što je najbitnije ističu jest da su složne i da odlično funkcioniraju u timu. Kod nas je atmosfera je uvijek super i smijemo se, zabavljamo se, na terenu smo svi složni, svi smo kao jedna i to je ključ uspjeha. Pa ove cure odlično funkcioniraju kao tim i stvarno na parketu od sebe daju 100%, tako da što se tiče same igre i njihovog zalaganja, meni je čast i nekako ugoda s njima provoditi i jedno vrijeme koje je izvan nastave, tako da kad krene sama utakmica, onda je to užitak biti dio tog tima. Jako smo sretni i vidi se da se rad i trud isplate. Tako da je to jednostavno uspjeh svih nas.